Dobro jutro, ja sam Tanja Dimitrijević i vi slušate podcast Dobro jutro sa Tanjom Dimitrijević. April 29. Međunarodni dan plesa. Čitam vam dio poruke kineske plesačice i koreografkinje Yang Liping povodom ovog dana. Jezik tijela najinstinktivniji oblik ljudske komunikacije. Već kao novorođenčad koristimo se rukama i nogama u kretnjama nalik plesu i davno prije no što naučimo izgovarati riječi, ples izvire iz ovog primitivnog jezika. U mom svijetu ples je oduvijek bio neodvojiv dio našeg života i postojanja od najranijeg djetinjstva. Oduvijek je bio ključ koji otključava komunikaciju ljudskog bića s prirodom i svim živim stvorenjima. U mom rodnom gradu postoji izreka: ako imaš noge, a ne možeš plesati, uzalud si potratio život. Ples je usko povezan s prirodom i životom. Ako mene pitate, ples je isto što i priroda i život. Oni su istinska bit plesa. Neki ljudi dođu na svijet da nastave svoju lozu, neki da uživaju životu, neki da traguju za doživljajima. Ja sam pak promatračica života. Dolazim vidjeti kako cvijet cvate i vene, kako oblaci plove, kako se kondenzira rosa. Čitava moje kreativno dahnuće stoga proizlazi iz prirode i života. Blistavost mjesečine, širenje paunova perija, preobrazba leptira iz čahure, vilin konjec koji klizi površinom vode, migoljenje gusjenice, mravi koji tvore kolonu. Moja je umjetnost nadahnuta prirodom mog rodnog grada, mojim osobnim životnim iskustvima, dubokom civilizacijom istoka koja je sastavni dio svjetske civilizacije jer u sebi nosi raznolikost, bogatstvo i iznad svega inspiraciju. Učenje od prirode, jedinstvo čovjeka i svemira je filozofija, mudrost i estetika istoka. Te su doktrine također utkane u duhovnu srž moje umjetnosti. Kao ljudi, trebali bismo poštovati prirodu, učiti od nje i živjeti s njom u skladu, baš poput zemlje, planina i neba. Plesači i koreografi moraju pažljivije osluškivati radosti i tuge svijeta, te uz pomoć plesa zaokružiti dijalog koji imamo s prirodom i životom koji traje već tisućama godina. Danas neću samo nastaviti dijeliti našu plesnu kulturu sa svijetom, nego ujedno želim pozvati sve plesače svijeta koji vole plesati i koji bi željeli izraziti svoje osjećaje plesom da zajedno zaplešemo, te tako prenesemo našu ljubav i zahvalu nebu i zemlju. Život nikada ne završava, ples nikada ne prestaje. I zaplešimo sada i promrdajmo naša tijela, zaplešimo i razmislimo da to je ujedno i pitanje za današnji journaling, da je naš život ples, koji bi ples bio. Dakle, zaplešimo i pomjerajmo našu glavu, naše ruke, naše noge. Plešimo uz ritmu muzike. Pokušajte da se izrazite kroz ples, da izrazite ono što osjećate, ono što želite, da se igrate sami sa sobom. Nastavite da plešete i nakon ove epizode,
nađete muziku koju volite, koja vas tjera na ples. Možda je vrijeme da naučite neki novi ples, da se upišete u plesnu školu ili da učite sami ili u društvu pomoću video snimaka ili nekog online kursa. Da, pokrenimo se i plešimo. Hvala vam na slušanju i danas. Naravno, ako želite da podržite ovaj podcast, to možete uraditi preko sajtova Buy Me A Coffee i Patreon. Linkovi su kao i uvijek u opisu epizode, kao i linkovi do profila na mojim društvenim medijima, bloga i tako dalje. Hvala vam na slušanju i prijatno. Thank you.